Principi utemeljeni na obiteljskim vrijednostima, međusobnom poštovanju i uvažavanju vjerskih i kulturnih različitosti, temelji su suživota i ključ napretka svake zajednice, pa tako i naše općine. Iz tog razloga svoj život nikad nisam zamišljao izvan Gornjeg Vakufa Uskoplja. Iako su me obrazovanje i karijera vodili drugdje, bio sam svjestan da sreću mogu pronaći samo ovdje, među svojim ljudima. Kao mlada osoba odbijam vjerovati da naša općina ne može bolje, da se svi njeni potencijali ne mogu u potpunosti iskoristiti, a posebno onaj najvrijedniji, ljudi, oni koji žive ovdje, ali i oni daleko od rodne i druge. Vrijeme je da pružimo više prostora mladim ljudima, čija energija i znanje mogu donijeti novu dinamiku, nove ideje i projekte i otvoriti našu općinu svijetu, uz očuvanje svih naših vrijednosti i različitosti. Upravo ti mladi ljudi, kao najveći potencijal za razvoj, osnovni su razlog moje kandidature za načelnika općine. Nova energija za zajednički cilj našeg Gornjeg Vakufa Uskoplja.